Lijepi pozdrav, ispričavamo se na malom kašnjenju. Evo, slično kao i prošli puta, ja bih vas na početku volio kroz jedan slikovni i tekstualni prikaz obavijestiti o novostima na području obnove. Opet sa tri primjera. Prvi se tiče natječaja za privremeno stambeno zbrinjavanje naših sugrađana koji su trenutno u stambenim kontejnerima, odnosno hostelu Arena, a čiji domovi su opotrešeni u potresu. Taj natječaj je zaključen i na natječaj je pristiglo 56 prijava i upravo danas imamo završnu sjednicu povjerenstva i tokom ovog tjedna bit će objavljen prijedlog liste, onda ide jedan određeni rok za žalbe, ali to će sada sve vrlo brzo biti okončano i prva useljenja bi trebala uslijediti do nove godine. Radi se o cjelovitoj obnovi na takozvanu razinu 3, već sam govorio da je to dosta komplicirano jer treba pomiriti te vrijedne prostorne oblikovne karakteristike škola i s druge strane pojačati ih na otpornost na potres te takozvane razine 3, što otprilike odgovara jačini potresa od 6 stupnja po Richteru. Vrijednost radova je evo, gotovo 40 milijuna kuna. Trenutno je to sve na teret gradskog proračuna, ali naravno, opet kao što sam i zadnji put rekao, u maniri dobrog gospodara želimo sva ta sredstva povratiti kroz aplikaciju, bilo na fond solidarnosti, bilo na neke druge EU fondove. Za područje grada Zagreba je pristiglo 875 prijava i u veljači u suradnji sa gradom, odnosno suradnji fonda i grada, kreće ta rekonstrukcijska obnova. Ona obuhvaća veliki raspon popravaka, dakle od krovišta, dimnjaka, zabata, vijenaca, svih onih elemenata koji ugrožavaju, da tako kažem, sigurnost kako stanara, tako i građana koji prolaze podno tih zgrada, a isto tako tiču se naravno i estetike tih zgrada. Jel? Dakle, to sve kreće i upravo smo jučer imali povjerenstvo oko, evo kako izgleda sučelje stranice Fonda za obnovu, gdje se vidi broj tih točaka prijava na Donjem gradu, u Donjem gradu. I jučer smo imali sjednicu povjerenstva kojem bi trebali prioritizirati poteze, odnosno grupirati poteze zgrada koje idu u obnovu kako bi izbjegli kaos na ulicama. Dakle, moramo organizirati gradilišta u jednom potezu na jednoj strani ulice, ne bi li onda promet funkcionirao i dalje i ne bi li troškovi organizacije tih privremenih gradilišta i te privremene signalizacije prometa bili što manji. Dobar dan svima, hvala što ste došli na još jednu konferenciju za medije gradske uprave. Isprike na malom kašljenju. Govorit ću prvenstveno o temi sjednice gradske skupštine, one su najbitnije točke na toj sjednici, a to je gradski proračun. Kao što znate, predlažemo proračun u iznosu od 15,12 milijardi kuna, od čega oko 5 milijardi kuna otpada na proračunske korisnike, odnosno na gradske ustanove koje imaju svoje vlastite prihode i koje se većinom financiraju iz države, iz državnih izvora, posebice zdravstvene ustanove. Pored toga, ovih nešto više od 10 milijardi kuna, 10,19 milijardi kuna se odnosi na proračun grada Zagreba u užem smislu. Već smo rekli da je ukupni proračun nešto veći za 1,1 milijardu kunu u odnosu na rebalans proračuna iz 2021. godine, i to zato što će se povećati prihodi od prodaje imovine, od nekretnina nekih, isto tako od prodaje udjela u tvrtki zajedničku koju imamo sa državom, to je APIS. Isto tako vezano za povećane porezne prihode s obzirom na rast BDP-a koje je država projicirala za sljedeću godinu. Tako da to je razlika zašto se povećavaju prihodi, a što se tiče rashoda, povećava se posebice rashodi za otplatu duga u odnosu na 2021. godinu, za čak 700 milijuna kuna više ćemo otplatiti duga sljedeće godine. A s druge strane, isto tako imamo povećane prihode, ali i rashode vezane za obnovu. I tu je BDP-a podijelio plan da se 15 milijuna kuna kompenzacijske mjere poveća za još 10 milijuna kuna na 25 milijuna kuna. I to ćemo prihvatiti isto kao i amandman SDP-a vezano za povećanje na projektu Centar za zdravlje mladih u domu zdravlja, koji provodi dom zdravlja Istok. Radi se o dosta dobrom projektu, mi se s tim isto slažemo i mislimo da je isto primjer da se ojača aktivnost u tom projektu. Što se tiče
još neke stvari koje ćemo prihvatiti. Klub Mosta je podnio niz amandmana izvan poslovničkog roka, znači zakasnili su sa amandmanima i oni s te perspektive ne mogu niti biti razmatrani na gradskoj skupštini. Međutim, mi smo pogledali sadržaj tih amandmana i jedna od stvari koje ćemo prihvatiti vezano s predlogom Mosta jest još veće povećanje satnice za pomoćnike u nastavi. Znači, do sada je to bilo 25 kuna, mi smo podijelili na 27 kuna, međutim, sada sa ovim novim prijedlogom ići će na 30 kuna po satu. Stranka Milan Bandić 365 je došla na genijalnu ideju da drugi put ponovi isti trik, a to je da se proda Zagrebčanka Gradini Park. Znači, isto je onaj trik kako je ove godine fiktivno zakrpana proračunska rupa od milijardu kuna, to je ideja Bandić Milan 365 da se ne pravi i sljedeće godine. Znači, prodajem konkretno Zagrebčanki Gredilja koji uopće ne mogu ni biti realizirani u godinu dana. Znači, takva se prodaja ne može zbog prostorije planova i svih drugih stvari koje je potrebno prije napraviti, da se i ide u prodaju toga, ne može se realizirati sljedeće godine. To naravno nije spriječilo tu stranku da to napravi u prijedlogu proračuna za ovu godinu, a nije spriječilo ni da to predloži za sljedeću godinu. Znači, potpuno isti trik, to je vrhunac financijske neodgovornosti i to je upravo razlog zbog čega grad u financijskoj situaciji u kojoj je i mi takvu financijsku neodgovornost nećemo raditi. Znači, nema ništa u proračunu što nije realno, svi naši prihodi koje smo planirali su realni, predvidljivi i u tom smislu mi smo ostvariti, a svi troškovi su onda u granicama tih prihoda.